se obratiti zastupnicima i reći nešto drugo. Dakle, ovih dana sam pročitao negdje kako se ovim imenovanjima završava izborni proces u županiji Zapadno Hercegovačkoj. Nažalost, to je točno. Otimačina i pljačka naroda od danas je i kompletirana. Dragi i poštovani sugrađani, obraćam se njima, ne vama, zato što vama sam se obraćao cijelu sjednicu i vama ne vrijedi govoriti. Dakle, danas je ovim činom kupljeno 8 od 9 zastupnika koji službeno nisu u HDZ-u Bosne i Hercegovine. Ovi koji su HDZ-u Bosne i Hercegovine svejedno moraju tražiti pa da nešto kažu jer većinu vremena i šute. Da je narod ove ljude izabrao, ja bih taj isti narod kritizirao. Međutim, budući da ste vi ovdje plod krađe izbora, ja ću kritizirati vas, neću kritizirati narod. Danas ovim imenovanjima potvrđujemo koaliciju koja je se formirala na dan izbora kada je dogovorena pljačka izbora. Dakle, u toj koaliciji sudjeluju HDZ Bosne i Hercegovine, HSP Bosne i Hercegovine, HSP Ante Starčević, HSP Herceg Bosne i Bosne i Hercegovine, HDZ 1990 i neovisni zastupnici. Dakle, ja ovdje želim naglasiti razliku između HRS-a i svih navedenih stranaka. Molio bih vas, ne. Za gospodina iz HRS-a je upućen dopis da on više nije član HRS-a i da ga se makne, da ga se proglasi neovisnim zastupnikom. I upravo ću o tom sad i pričati. Dakle, ovdje želim naglasiti razliku između HRS-a i svih ovih stranaka koje sam naveo. Dakle, i naši kolege u Širokom Brijegu su pokrali izbore zajedno s vama. Jedan od njih, evo, sjedi ovdje i gleda upravo kako ja govorim. Međutim, mi smo, molim vas, međutim, mi smo takve ljude odbacili, mi smo se odrekli mandata, molim vas da završim, prekidate me 5. Ne, vi govorite o problemu unutar vaše stranke. Ne, ja se vedem na imenovanje, ovo je sve stvari imenovanje, molim vas da mi završite, stvarno danas me cijeli dan prekidate, molim vas. Zato što se držite dnevnog reda. Držim se dnevnog reda, ovo je stvar imenovanja. Vaš zastupnik, ne. Politička kupovina je stvar imenovanja, ja ću u njoj pričati, nećete me vi zaustaviti, ja ne podlježem pod vaš autoritet. Vi ste plod isto svega ovoga što ovdje navodim. Ja, nećete me zaustaviti. Dakle, mi smo takvim ljudima odbacili mandat, raspustili smo im odbor, a vi takve ljude, mislim na ove druge stranke, postavljate da su oni kao predstavnici naroda i da pričaju ime naroda. Oni ne smiju pričati ime naroda, mogu jedino pričati u vlastiti osobni interes. Meni je ovo iznimno važno da ljudi znaju. Dakle, ja dok vas ovdje gledam, sve vas koji ste se prije prodali i koji se sada prodajete, ja osjećam susrame. Ja to, kad kažem, ja znam da to zvuči otacom, međutim, mene je zaista sram što se vi nazivate Hrvatima. Jer ovo što radite, ovo što se događa, je sramota za hrvatski narod i za ovu našu županiju odakle vi potičete. Dakle, vi ste primjer, klasičan primjer svega onoga što je kroz povijest naš narod uništavao. Mene je iskreno sramota svi vas ovdje koji ste se prodali. Nabunite se koliko hoćete, to je istina. To je istina. Pričam o prodaji vašu, pričam o krađi izbora koja je plod dogovora. Ne, nastanak koalicije nakon toga i to je koalicija koja je ovdje potvrđena, to je dokaziva i Dom naroda i proračun i ovo što se danas događa. Zahvaljujem. Hvala. Ivan Lejko. Ivan, daj manjte. Evo prekje. Kako je ovo, nije opet zvoni skupnik. Zahvaljujem predsjedniče. Kolegice i kolege zastupnike, članovi vlade, mediji. Svima je poznato, HDZ ima većinu, nije u koaliciji, nema potrebe ni za kakvu kupovinu, o čemu se ovdje priča? Znači, mi imamo 14 mandata, koja ne mora kupovati, ne mora. A ovo što mi sada, odnosno što zastupnici koji imaju većinu, popunjava radna tijela skupštine, ima na novu pripsiklir, i moramo to napraviti. Nikakva kupovina nije na djelu. Gospodine Leko, ne radi se ovdje o nikakvom popunjavanju mjesta. Ovdje se radi o sljedećem, da se 5 odbora premješta kako bi se članici HDZ-a 1990 osiguralo mandat. O tome se radi. 5 odbora se ide iz premješta da bi se to uradilo. Ne radi se o nikakvom popunjavanju mjesta. Popunjavanje mjesta je nešto drugo. Vi bi trebali znati o tome, odlučuje skupština već neko drugo povjerenstvo. Danas je